Dobar dan. Volio bih predstaviti Centar za javne politike i ekonomske analize. Mi imamo iza sebe sada već daleko više od jednog desetljeća iskustva rada. Osnovani smo krajem 2010. godine u Zagrebu, a sama inicijativa za osnivanje hrvatskog think tanka se dogodila na jednom kampu pored Vilniusa u Litvi u organizaciji Litvanskog instituta za slobodno tržište i uz veliku podršku američke zaklade Atlas. Možemo reći da je tada inicirana ideja o dodatnom razvoju think tankova u srednjoj i istočnoj Europi, dakle to je prostor poznate inicijative Tri mora i znamo da je to regija koja dijeli zajedničku povijest obilježenu teškim nasljeđem komunizma i ruskog utjecaja. Dakle, već sada znamo koja je naša svrha. I što više, kako ništa nije slučajno, zanimljivo je vidjeti kako je inicijativa krenula baš u Litvi. To je zemlja koja je našem centru jedan veliki uzor u oslobađanju od nasljeđa komunizma i ruskog utjecaja, suprotstavljanju onima koji su protiv Ukrajine, Izraela i Tajvana, dakle to gledamo kao paket. Po razinama ekonomske slobode i po raznim drugim pitanjima Litva je veliki uzor našem centru i preporučujemo ga našoj zemlji. Naravno, kako sam politolog, specijalizirao sam javne politike, javni menadžment, međunarodne odnose i potom uz dansku podršku magistrirao europske studije. Osjetio sam potrebu i poziv za izgradnju hrvatskog think tanka koji će razvijati one javne politike koje su bitne i za našu domovinu i za cijelu Europu, odnosno Transatlantski savez. Što više, to je savez o kojemu ovisi naš opstanak, naša sloboda, pogotovo u ovim rastućim geopolitičkim rizicima. Formalno obrazovanje mi je otvorilo taj poziv kako bi dao doprinos zajednici, zajedno sa kolegama s kojima i danas stvaramo centar. Smatramo kako je Hrvatska i dalje suočena sa neprevladanim nasljeđem komunizma i mi smo ti koji trebamo biti svjetionik slobode. To je naša vizija. I sukladno tome mi želimo zagovarati jednu zdravu filozofiju uvjerenja koji su vezani uz slobodu. Možemo reći da su naši hrvatski branitelji izborili tu slobodu, a danas se mi borimo intelektualnim putem i to za one vrijednosti koje pripadaju zapadnoj civilizaciji i koje su trenutno na velikom udaru raznih dezinformacija i utjecaja, znamo već iz kojih zemalja. I zato smo pozvani našu zemlju pravilno usmjeravati kako bismo bili dio Transatlantskog saveza, a ujedno i da oživimo to prekinuto i zaboravljeno nasljeđe Srednje Europe kojoj Hrvatska ipak pripada. Dakle, mi smo za slobodu, za dostojanstvo svake osobe, za Bogom dana neotuđiva i temeljna prirodna prava, dakle za vjerske slobode, ekonomske slobode i sve one tekovine izvornog i prvotnog takozvanog klasičnog liberalizma koji je u međuvremenu zapravo postao jedna zdrava vrsta suvremenog konzervativizma, pogotovo ako gledamo u američkom smislu. Od početka smo snažno za Europsku uniju i NATO kao zajednički institucionalni okvir, dakle, za transatlantsko partnerstvo, jer je to jedino jamstvo naše slobode i demokracije. To je naša misija. I sve navedeno je zahtijevalo mnogo rada na analizama, inicijativama, nizu aktivnosti koje su iza nas, a i onima koje su pred nama. I puno toga bi se još moglo reći, ali evo, mislim da je ukratko to ono najvažnije. U svakom slučaju najbolje nas se može upoznati kroz čitanje naših radova koji zahtijevaju dubinsko razmišljanje, intelektualni angažman. Može se činiti kao vrlo zahtjevno, upravo je to naša intencija, dakle potaknuti na kritičko razmišljanje i donositi, doživljavati one ideje koje su pomogle razvijenom svijetu. To želimo donijeti i našoj zemlji,
evo, bit će nam drago da pristupite našoj web stranici cea-policy.hr i pogledate ono što mi donosimo.